Započela je školska godina u katoličkoj osnovnoj školi. Koja je ovo godina po redu? Ovo nam je šesta školska godina od naših početaka. I polako krećemo prema osmom razredu. Ove godine isto su došla dva nova prva razreda. Koliko je učenika? Dva nova razredna odjela, 42 učenika u njima. Učenici i dalje i ovi novi nastavljaju po starom obrazovnom programu katoličkoj školi, već ustaljenom. Naravno, nastavljamo i dalje suradnju s roditeljima i obiteljima, jer kao što sam rekla u pozdravu, tek tako možemo zajedno napredovati na dobrobit djece naših učenika. Evo, kad se osvrnete na proteklih 6 godina, jeste li zadovoljni sa radom škole? Jesam, zadovoljna sam, ali ono što mi je još važnije da su naši roditelji zadovoljni sa odgojem i obrazovanjem svoje djece u našoj školi. Roditelji su dobro prihvatili ovu suradnju sa školom. Evo, i danas ste naglasili roditeljima suradnju sa školom. Jesam, jer zaista bez toga, bez suradnje, nezamislivo je zajedničko i dobro obrazovanje i odgoj učenika, usmjeravanje učenika u cjelovite osobe. Tek zajedno, znači zajedničkom suradnjom, možemo nešto učiniti i zajedno postići dobrobit koju želimo za naše učenike. Koliko je bitna vjerska dimenzija u samom djelovanju ove škole? Pa ona je protkana kroz sve njezino djelovanje. Nije sad izrijekom pojačana satnica vjeronauka ili pojačana molitveni život, ali molitveni život postoji, ali evanđelske vrednote moraju biti očitovane u cjelokupnom našem djelovanju, u nastupu prema učenicima, prema roditeljima, ali i učenika međusobno jednih prema drugima. Evo, zgodno je spomenuti i trajnu brigu šibenskog biskupa Ante Ivasa koji je osnovao ovu školu. Njegova briga je neprestana i zaista bez njegove podrške, bez njegovog nastupa, bez njegovog zagovora i njegove pratnje u cjelokupnom rastu škole, škola ne bi bila ovo što je danas. Škola će do godine imati 8. razred i to će biti recimo nekako popunjeno i zaokruženo. Pa da, do godine konačno dobivamo i osmaš, onda ćemo biti cjelovita škola i vidjet ćemo kako ćemo dalje funkcionirati. Možda srednja škola? Pa u jednoj daljoj budućnosti to postoji, ali to dalje prepuštamo drugim osobama.